Izaslanstva Viteškog alkarskog društva i sa Sartilje nakon jučerašnjeg održavanja 308. Sinjske alke sastala su se u prostorijama Splitsko-dalmatinske županije na poziv župana Blaženka Bobana. Radi se o uzvratnom pozivu jer su u veljači izaslanstva Vada i Splitsko-dalmatinske županije bili u Sardiniji gdje su pratili Vitešku igru sa Sartilju. Imali smo tada i niz kontakata u suradnji sa područjima i gradovima i regijonskoj iz koje smo došli. Pa smo imali suradnju i sa sveučilištom, bili na posjet sveučilištu u Kalariju, razgovarali oko razvoja poljoprivrede i stočarstva, pri čemu su oni jedni od dominantnijih u cijeloj Europi u tom segmentu, kako na svom području, a geografski smo otprilike isto i slično, vrlo slično područje, pa ako hoćete i po mentalitetu vrlo slični. A jako primjenjivane, zato je ovdje i načelnik jedne općine, ali je i profesor na poljoprivrednom fakultetu gdje nam može biti od velike pomoći. Imamo u delegaciji danas i vlasnike, uzgajivače konja. Konja koji nadam se da ćemo već do konca ove godine, Antonio, pokušati realizirati da neke od tih sarda konja dođu ovdje u Ergelu naše Sinjske alke. I ono što je najbitnije u svemu tome, da i Sartilja i alkari, alka, budu nositelji formiranja mediteranskog klastera viteških povijesnih igara. Klaster svoje vrste, ne postoji formalni klaster, ali njihova udruga nekakva postoji. Ja u razgovoru sa kolegom, gradonačelnikom Oristana i iz fundacije Antonion i Luigion smo razgovarali da je nužno to formirati i formalizirati na način da i prijatelji iz Grčke, iz Istre i Francuske, Španjolske, odakle god, a uglavnom nam prostoru Mediterana tih viteških igara ima, formira se jedan klaster kao buduća turistička atrakcija stazama viteških igara kroz Mediteran. Sa Sartilja je viteško natjecanje gađanja u metu, ali natjecatelji su kostimirani i mačem pokušavaju pogoditi sredinu srebrne zvijezde, a natječu se i žene. Organizira se dva put godišnje u zadnju nedjelju poklada i na pokladni utorak. Radi se o manifestaciji vrlo sličnoj alki, a održava se već više od 700 godina. Chiaramente è un piacere, un onore. Postoji puno toga što je slično i što povezuje zajedništvo na čemu se osnivaju vaša i naša viteška igra. To je povijest, tradicija, kultura i vjerski elementi. S ponosom mogu kazati da sljedeće godine slavimo 10. godišnjicu sa Vadom i Sinja. Svečano ćemo to obilježiti i proslaviti, a naš je plan da se suradnja nastavi. Naše viteške igre i dolazak i posjet ovim manifestacijama su definitivno početne točke pri kojima se svi posjetitelji upoznaju sa okolnim teritorijem, što ga obogaćuje, a jača naš odnos među osobni. U tom slučaju potvrđujem našu spremnost i želju da radimo na svim aktivnostima koje smo zajednički planirali. Drago mi je što sam imao priliku biti dio Alke ove godine. Očekujem da ćemo nastaviti surađivati. Radujem se svim našim aktivnostima, a u svemu trebamo biti efikasni, praktični, raditi konkretne stvari. Ono što me posebno dira je naše veliko prijateljstvo. Potpredsjednik Vada i načelnik općine Hrvace Dinko Bošnjak rekao je kako je u više navrata nazočio viteškom natjecanju Sartilje i Perilje, a nada se kako će priča o pojačanju Ergele konjima i Sardinije zaživjeti. Mogu vam reći da je to stvarno atraktivna igra, naročito Perilja. Jedno izaslanstvo, alkarsko društvo na čelu sa Vojvodom, bilo je tamo u posjetu i obavili su suradnju vezano za konje. Tamo u Sardini ima na tisuće konja, evo alkarsko društvo ove godine privodi kraju građevinsku dozvolu, tako da ćemo napraviti jednu ispostavu Ergele u Vrlici. Ja vjerujem da će ova suradnja koja je krenula sa konjima iz Sardinije uroditi plodom i da ćemo dobiti kvalitetne konje koji su stvarno pogodni za alku. Također, više navrata i tu je s nama i don Josip Dukić, obavljeni su razgovori vezano za osnivanje klastera. Tu je povezana i Ženeva, Grčka, Španjolska, Italija. Ja vjerujem da će taj projekat saživiti. Alkarsko društvo stvarno je preraslo granice Hrvatske. Ove godine bili smo u Badenu, odnosno Beču, zatim u Mihanu gdje smo prezentirali dostojanstveno našu
Viteško Alku, tako i Republiku Hrvatsku. Tu je također sudjelovala naša turistička zajednica na razini države kojom se ovom prigodom zahvaljujem. Ja iskreno se nadam da će ova suradnja sa Talijanima uroditi plodom i da ćemo projekte koje smo započeli privesti uspješno kraju. Svi prisutni su čestitali Viteškom alkarskom društvu na organizaciji ovogodišnje Alke, kao i slavodobitniku Ivi Zorici. Solinjani i njihovi gosti nakratko su se vratili u antičko doba. Naime, u organizaciji Solinske turističke zajednice upriličena je posljednja večer manifestacije Romantika u Saloni, sajam antičkih zanata. Veliko nam je zadovoljstvo što smo došli do završne večeri Romantike u Saloni, manifestacije koja je dobitnik nagrade Simply the Best priznanja za kreativnost i inovativnost u razvoju turističke ponude. U ovoj završnoj večeri naši posjetitelji su mogli uživati u antičkim radionicama za djecu. Mogu reći da je to bila jedna zabava za cijelu obitelj. Dakle, osim antičkih radionica ukrasa, tu je bila i radionica kako biti mali arheolog koju radimo u suradnji sa Arheološkim muzejom u Splitu. Naša udruga Zdravi dan kao i uvijek se odazvala sa zanimljivim radionicama Mirisovnica i radionica antičke hrane. Naravno, odazvali su se i naši OPG-ovi. Djeca su mogla uživati u bajkaonici izvedbe Andrijane Vicković, a isto tako smo pružili našim posjetiteljima već tradicionalnu izvedbu udruge Stari zanati, dakle udruge koja promiče te običaje i zanate poput kovača, lončara, djeca su mogla uživati u antičkom vrtuljku, a osim toga smo priredili i glazbeni nastup Ivane Ken Kalebić, Ivane Prusas na mandolini i gitari, koji su evo već tradicionalno više godina za redom. I ove godine jedan od najzanimljivijih štandova koje je posjetitelje odveo u antičko doba bio je štand sa hranom. Na našem štandu možete vidjeti čime su se hranili stari Rimljani. Dakle, imamo pinsa romanu, imamo namaz od sira i začinskog bilja, imamo i krekere koje su radili od integralnog brašna i cjelovitih žitarica. Također možete naći i punjene datulje. Tijekom ove večeri Solinjani i njihovi gosti, kako oni stariji, tako i oni najmlađi, imali su priliku vidjeti rad kovača, klesara, izradu antičkih suvenira, mozaika, ali i mirisa. Ja se predstavljam sa istim zanatom, to je kovačija, dakle izrada malih potkovica sa utiskivanjem imena svakoga posjetitelja koji želi svoju potkovicu imati za sreću, a može naravno staviti novčanik pa da mu nikad nije prazan. Onda su tu za klince, imamo ove samostrele drvene, rimske, antičke, male mačeve i štitove. Ostatak ekipe ovdje isto sa drvenim vrtuljkom, pletenje košara od šiba i normalno lončarstvo koje je nezaobilazno za antičko vrijeme. Zaokružena je tako ovogodišnja priča manifestacije Romantika u Saloni. Osvrnuši se zapravo na sve tri večeri Romantike u Saloni, ja se zaista nadam da su naši posjetitelji uživali i da su zaista imali priliku steći jedno autentično iskustvo. Bilo je to 12. izdanje sajma antičkih zanata, a sve se odvilo u organizaciji turističke zajednice grada Solina i potporu između ostalih grada Solina, turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije, Arheološkog muzeja u Splitu i javne ustanove u kulturi Zvonimir. U vijestima televizije Dalmacija pozdravljam Josipu Prosinečki iz jedriličarskog kluba Split, koja će nam otkriti nešto više o regati koja se sada održava. Radi se o državnom prvenstvu. Dobar vam dan i dobrodošli u naš studio. Dobar dan. Pa evo, državno prvenstvo. Možete li nam objasniti zapravo o čemu je točno riječ, za koju klasu? Riječ je o državnom prvenstvu za klasu Optimist i to u ekipnom jedrenju, s obzirom da se za tu klasu jedre tri različita državna prvenstva, do 16 godina flotno, do 16 ekipno i državno prvenstvo do 12 godina za te najmlađe natjecatelje u klasi Optimist. Naš klub je u posljednje tri godine imao tu čast organizirati sva tri tipa državnih prvenstava. Ove godine je došao na red ekipno jedrenje. I kako je to do sada bilo? Evo, imali smo i mi priliku vidjeti, a i naši dragi gledatelji sada trenutno mogu vidjeti kadrove sa različitih prvenstava koje ste zapravo organizirali. Pa mi svake godine organiziramo i državno prvenstvo i kvalifikacijske izborne regate za klasu Optimist, tako da su hrvatski klubovi čest gost ovdje u jedriličarskom klubu Split. Uvijek su svi vrlo zadovoljni boravkom ovdje, što nas potiče da ih ponovno pozivamo i ponovno se kandidiramo i Hrvatski jedriličarski savez eto nam svaki put da povjerenje za organizaciju tih velikih regata. Pretpostavljam da kao i do sada ima itekako puno prijavljenih.
Trenutna brojka? Prijave još traju do petka. Regata se zapravo održava idućeg vikenda od 18. do 28. A možemo očekivati pa do 100 do 120 jedriličara. Tu se jedri u timovima, do 5 jedriličara u svakom timu. Svaki tim nastupa za pojedini klub. I obično su u tim timovima najbolji jedriličari iz kluba, tako da potpuno drugačije od tog flotnog jedrenja, vrijede i drugačija pravila, bit će atraktivno pratiti. Evo, nažalost, vrijeme nam je promjenjivo u posljednjem periodu. Vi ste zapravo ti koji konstantno moraju pratiti vremensku prognozu, posebice kada organizirate regate. Pa još je prilično daleko idući tjedan, tako da za sada smo u pripremama ovih domaćinskih dijelova, od prehrane sudionika, nekakvog tog hospitalitija. Prognozu ćemo još pričekati početak idućeg tjedna. Ali spremni ste, pretpostavljam, na sve uvjete? Uvijek moramo biti spremni jer to su ipak najmlađi natjecatelji i sigurnost na moru je vrlo bitna. Kod najmlađih natjecatelja, zapravo kad smo već kod njih, kako djeca danas prihvaćaju jedrenje? Mi evo, pošto smo jako zapravo blizu redakcija pa i vaš klub, vidimo svako malo itekako veliki broj mališana koji dolazi, koji jedri i koji se želi baviti upravo ovim. Pa evo, vaše nekako, iz vašeg ugla gledanja, što mislite? Pa jedrenje nije jedan masovan sport. Prvenstveno jedrenje zahtjeva takvu opremu trenera koji može pratiti samo određeni broj djece na moru. Zahtjeva skupu opremu od gumenjaka do samih jedrilica koje onda ponovno moraju negdje biti spremljene. Mi smo jedan od rijetkih klubova koji zapravo imaju velike hangare za smještaj jedrilica, tako da infrastrukturno smo vrlo jaki. Zahvaljujući onome što se počelo graditi ovdje prije 70 godina i što se ovdje srećom kao sport zadržalo u ovoj sportskoj lučici. Ove godine u našu školu jedrenja upisalo je 20-ak novih polaznika koji tu jedre ljeti. Dio njih samo ostane na jesen, ali onda su to oni najustrajniji, najzainteresiraniji koje kasnije onda uključujemo u natjecateljski pogon. U klubu u svim klasama, klasi Optimist, školi jedrenja u klasi Optimist i klasama Laser, odnosno sada se to zove Ilka, jedri 60-ak jedriličara koji su dakle u tom službenom trenažnom postupku koji imaju za sebe angažirane trenere i svu opremu osiguranu od strane kluba. Što je ono što djeca zapravo dobijaju od jedrenja? Možda brojni nisu upoznati sa bavljanjem baš ovim sportom. Evo, iz vašeg isto tako ugla gledišta. Pa ono što djeca po meni dobivaju, po mnogima, je pa jedna vrsta samostalnosti jer u brodu si sam na moru. Oni dakle u dobi već u školu jedrenja u biti trebaju kretati pod broj 1, moraju znati plivati da bi mogli upisati školu jedrenja i upisujemo ih u našem klubu u dobi od 7 pa najviše do 9 godina. Tu se oni upoznaju sa samom jedrilicom, sa vjetrom, sa osnovama jedrenja i upravljanja brodom i dobivaju dakle jednu vrijednu životnu vještinu. Dobivaju upravo to, ponavljam, da se uče potpuno i samostalnosti jer trener je tu negdje, ali ipak u brodu si sam. I generalno, kao i svaki sport, druženje, socijalizacija, ako nastave jedriti, putuju mnogo s obzirom na to da su zapravo to manji timovi, pa svako ko redovito trenira i pokazuje dakle i afinitet i neke rezultate odlazi na regate i u Hrvatskoj, kasnije u inozemstvu. I neka vještina koju možeš i u životu kasnije koristiti. I u slobodno vrijeme, a i na posljetku, Hrvatska je jedna od najvećih charter industrija u svijetu. Tako da to je ono što je otegotna okolnost za jedrenje kao sport, što nam puno mladih sportaša onda tijekom ljetnih praznika kada odrastu bace se u charter i nekako ih sve manje viđamo nažalost u klubu. Ali nastojimo ih ovdje zadržati upravo kroz organizaciju tih brojnih natjecanja gdje se onda oni uključuju u organizacijske timove i zapravo uče se onda po drugim poslovima u klubu. Vide što sve stoji iza onoga u čemu su sudjelovali prije kao sportaši. Fantastično. Nakon ove regate sada, što je ono što vas čeka?
Što nas čeka? Čeka nas, znači imali smo kratku ljetnu pauzu nakon Splitove regate Krstaša koja se tradicionalno organizira još od 1952. godine, koja je održana krajem lipnja na ruti Split-Jelsa-Split. Sada smo imali pauzu do ovog državnog za optimiste, a nakon toga nam slijedi intenzivni period organizacije regate Kupa Kaštelanskog zaljeva, organizacija Europskog kupa za klasu Melges ove godine, koja je i svojevrsna priprema za iduću godinu kada jedriličarski klub Split organizira i Europsko prvenstvo za sve više atraktivnu u Hrvatskoj klasu Melges 24, odnosno rekla bi trenutno nekako najatraktivniju klasu za starije jedriličare. A nakon toga jedna međunarodna regata za klasu Optimist, Split Quantum Winter regata, s kojom nam je ambicija postići brojku od nekoliko stotina natjecatelja u toj klasi, u flotnom jedrenju iz zapravo čitave Europe. Dakle, organizirati jednu veliku međunarodnu regatu za tu klasu s obzirom na veliko iskustvo koje smo do sad kroz zadnjih par godina, kako sam istaknula na početku razgovora, stekli u organizaciji regata za tu klasu. Što drugo da vam kažem od svega ovoga što ste rekli, mi ćemo biti tu i nastavit ćemo pratiti vaš rad i hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama što ste nas primili. Vidimo se onda sljedećeg tjedna na vašoj regati. Hvala. Hvala. I ovog petka očekuje nas zanimljiv događaj u organizaciji Solinska turistička zajednica, a više o tome reći će nam direktorica Jelena Stupalo. Dobar vam dan. Dobar dan, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Još nešto zanimljivo iz vaše radionice, evo upravo ste završili romantiku u Saloni, ali naravno sav program nastavlja se dalje s obzirom da na ovaj način animirate zapravo i domaće i strane. Pa točno, evo nakon što smo uspješno završili manifestaciju Romantika u Saloni, sada nas kao svojevrsna overtira manifestaciji Solinski lonac očekuje gastronomska večer Fešta Kotoča, koju radimo ovog petka, dakle 11.8. s početkom u 21 sat u Kućinama u suradnji s Bratovštinom Svetog Luke i naravno mjesnim odborom Kućine, na kojoj će naravno naši posjetitelji moći uživati u mesu zgradela, dakle mesnim delicijama, također će moći uživati u glazbenom programu Hrvoja Bandića, Ivana Rapića, Ina. Tako da evo pozivamo sve zainteresirane, da, naravno i Kućinjane i drage goste iz okolice, posebice što imamo sve više i kuća za odmor u Kućinama, da nam se pridruže. U što većem broju ulaz je slobodan. Kao što sam rekla, to je svojevrsna overtira onom najvećem događanju nakon romantike u Saloni koju organiziramo u okviru Solinskog ljetnog džira, a to je manifestacija Solinskog lonca, što su jeli naši stari, koju evo 2011. godine organiziramo na prostoru Gašpine Mlinice iz 18. stoljeća. To radimo u suradnji s udrugom Solinjani i naravno uz potporu svih naših sponzora kojima srca zahvaljujem što su se uključili. Dakle, tu večer s početkom u 20 sati na prostoru ispred Mlinice posjetitelji će moći uživati zaista u raznovrsnim jelima, u bogatom glazbenom programu, tako da moći ćemo kušati sve ono što su jeli naši stari, tako da naravno ulaz je slobodan, imat ćemo i goste iz Slovenije, zanimljiv program, pa evo koristim priliku da pozovem sve posjetitelje. Na ovaj ste način zapravo uključili i rubne dijelove grada Solina kako biste zainteresirali i zapravo animirali i te građane koji nisu u samom centru Solina. Pa točno, evo, osim što smo sada najavili evo gastronomsku večer u Kućinama, mi smo već odradili večer Male Venecije i gastronomsku večer u Mravincima, jer kao što sam istaknula, sve više smještajnih objekata u tim rubnim naseljima i naravno, osim što želimo našim sugrađanima, građanima tih naselja, pružiti zanimljiv, zabavan sadržaj, tako i njihovim gostima. Tako da, evo, to nam je bila intencija, to ćemo naravno nastaviti i u sljedećim godinama. Jeste li zadovoljni trenutnom turističkom sezonom koja je u tijeku i što očekujete od same postsezone? Pa izuzetno smo zadovoljni jer smo stvarili porast od 33% u dolascima i 10% u noćenjima u prvih 7 mjeseci. Čak i 7. mjesec, iako smo se bojali srpanjskih rupa, koji je naravno i bilo, je ostvario blagi porast. Tako da ja vjerujem na krilima tih pozitivnih turističkih rezultata, s činjenicom da iz dana u dan imamo nove iznajmljivače i sve više smještajnih objekata, da će taj brojka rasti u kolovozu, a i naravno da će se rezultirati i sa porastom u postsezoni, pa ćemo na kraju, a nadamo se, s obzirom na ove poticajne
rezultate iz prvih 7 mjeseci i imati uspješnu turističku godinu. Pa evo, veliko nam je zadovoljstvo što Solinski ljetni džir završavamo sa manifestacijom iz Solinskog lonca što su jeli naši stari, koju od 2011. godine organiziramo i naravno već od 2013. nam se pridružila udruga Solinjani. Riječ je o nagrađivanoj manifestaciji koja je dobitnik nagrada je Simply the Best priznanja za kreativnost i inovativnost u razvoju turističke ponude. Pa ove godine, dakle na prostoru Mlinice iz 18. stoljeća, naši posjetitelji će moći uživati u zaista raznovrsnim delicijama koje će prirediti udruga Solinjani, ali i naši restorani koji su se odazvali i ugostitelji, tako da ćemo imati brojna jela koja su naravno ne samo tradicionalna za Solin, nego i za cijelo ovo područje Dalmacije, a poput tri pica, manistrena pome, orzo s panceton, rižota s plodovima mora koji će se uključiti naši sponzori. Ja naravno koristim priliku da pozovem sve drage posjetitelje da nam se pridruže u što većem broju, jer osim zaista bogate trpeze će moći uživati u kulturno-glazbenom programu u kojem će nastupiti naši solinski bubamaci, pučki pivači Gospod Otoka, Klapa Tamarin, imamo goste iz Slovenije, dakle kulturno-folklorno društvo Pomurje iz Slovenije, također na kraju će nastupiti vinil band, tako da mislim da će to biti jedan zaista jedinstven spoj gastronomije i kulture na prostoru Mlinice iz 18. stoljeća. Dakle, što se tiče posezone, odmah u 9. mjesec, nakon naravno blagdana Male Gospe i Dana grada, osim što ćemo nastupiti na sajmu u Torinu, na sajmu UNESCO-vih gradova, gdje ćemo prezentirati također i Solin, osim Srednje Dalmacije, ćemo krajem mjeseca 28.9. do 1.10. imati naš tradicionalni međunarodni festival karikatura. 10. mjesec je rezerviran za manifestaciju vjerskog turizma Stopama majke, kojom želimo dakle promovirati i razvijati taj oblik hodočasničkog, odnosno vjerskog turizma zajedno s našom župom Gospod Otoka. Imat ćemo i naravno jedan dio aktivnosti projekta Quest, međunarodnog projekta koji smo uključeni, gdje je riječ o uključivanju studenata i njihove pripremi za upravljanje destinacijama kulturnog turizma. To će biti na samom kraju mjeseca. 11. mjesecu nas očekuje Međunarodni festival turističkog filma, u 12. mjesec tako tradicionalno advent u Solinu, no ono što mi je zadovoljstvo naglasiti da smo putem određenih natječaja ostvarili potporu i za različite projekte poput edukativnog kutka Salonitanska luka, Salona Ple Rimske igraonice, tematske rute od izvora, dakle od izletišta Jadro preko Mraminaca i Kućina, tako da nas i to očekuje do kraja godine, pa evo mogu reći da će biti zaista pregršt aktivnosti u posezoni. U tijeku je ovogodišnje Splitsko ljeto, a više o samom programu i kako je to do sada izgledalo, reći će nam Davor Vuković, glasnogovornik Hrvatskog narodnog kazališta Split. Dobar vam dan. Dobar dan, dobrodošli. Evo, na gledalište naše posljednje premijere Gazdarice. Splitsko ljeto je, onaj prvi dojam sa moje strane, je izuzetno dobra posjećenost ove godine, uistinu izuzetno dobra posjećenost. Premijere koje su izazvale odlične reakcije publike, ne samo premijere, nego i reprize, nego i gostujući naslovi. I evo sad nam je, praktički još imamo 3 dana festivala, ali još jako puno programa. Imamo 3 izvedbe Gazdarice koje su, pa ja mislim, skoro do posljednjeg mjesta rasprodane, sigurno će biti do posljednjeg mjesta popunjeno ovo gledalište. Imamo predzadnjeg dana festivala jedan sjajan koncert, pa možda čak po imenima i vrhunac glazbenog programa festivala, nastup prvog solista Berlinske opere, našeg Ante Jerkunice, i najbolje hrvatske pijanistice sa sjajnom međunarodnom karijerom Martine Filjak u Vidi Dalmacija. Imamo dvije izvedbe velikog Gatsbya, dakle baleta koji je premijerno izveden na prošlom Splitskom ljetu, nastavljen u sezoni, predstava je to koju publika jako voli, predstavljanje novog izdanja Malog i belog mista Miljenka Smoje i eto, zatvaranje festivala koji je ove godine, kažem, nas u kazalištu jako zadovoljio, jer ono što je najljepše u kazalištu je puno gledalište.
Kažete ono što je najljepše u kazalištu, pa je zbog toga puno gledalište i postoje li još neki razlog što mislite zbog čega je baš ove godine takva pomama za kartama i za mjestom više? Po mom mišljenju to je što smo ove godine dali jaki naglasak na kvalitetni digitalni marketing i to je stvarno pokazalo se sjajnim, pokazalo se jednim alatom bez kojeg se danas ne može i koji nudi sjajne rezultate. Tako smo došli do publike, pored jasno kvalitetnog programa koje ljubitelji kazališta zanima. Kvalitetan program mora se nastaviti i dalje. Zapravo ide sad tako jedan mali odmor, a nakon toga puno parom naprijed ili se ipak radi u tom periodu? Kako funkcionira to nakon splitskog ljeta? Odmora, iako će pozornica biti više manje prazna, ljudi neće imati šta gledati sad neko kratko vrijeme. Mi pripremamo novu sezonu, vrlo brzo počinjemo sa upisom pretplata i to je zapravo temelj za dobru posjećenost i dobre predstave u sljedećoj sezoni. Splitsko kazalište je, naravno kao i sve druge institucije, moraju se modernizirati, zapravo napredovati kako bi došli do publike. Evo, kao što ste malo prije spomenuli, zapravo Splitsko kazalište to i radi konstantno. Pa, oglašavanje i dolazak do publike je jedna priča koja zapravo publici i ne mora biti zanimljiva, to je samo način da svoj program im predstavimo, ponudimo, pozovemo ih u kazalište, ali ono što je glavno je ono što se događa na pozornici, kvaliteta predstava i mislim da će po onome što planiramo za sad, što još nije objavljeno, sljedeće sezone mislim da će ljudi imati puno razloga da dođu u kazalište. Ili večerašnja predstava, da se vratimo na Gazvaricu, rasprodana? Pa zadnji put kad sam gledao bilo još nekoliko slobodnih mjesta, a to znam po iskustvu, to će sigurno biti rasprodano. Biće ovo gledalište puno kao Poljuci, znači. Ako naravno nisu stigli kupiti karte, bit će tu još izvedbi, stoga ćemo ih pozvati sve gledatelje koji žele pogledati ovu predstavu da provjere vaša web stranica. Ja vas moram pitati, ova lokacija je iznimno specifična, drugačije oživjeli ste jedan kutak koji je dugo vremena stajao onako sa strane i pomalo zaboravljeno. Pa sporadično smo davali predstave tu, međutim mislim da ovako veliko gledalište nikad nije bilo. S ovim prostorom imamo velike planove, a što se tiče izvedbi Gazdarica ovdje, Gazdarica je, da kažemo nešto je o predstavi, Gazdarica je jedna potpuno suvremenjena verzija Goldonijeve Mirandoline, Krčmarice, u kojoj kao osnovni motiv je da ne pobjeđuje ljubav kao kod Goldonija, nego da pobjeđuje novac. Utoliko je i onaj plakat koji je privukao veliku pažnju, možda nekome bio sporan, po meni sasvim odgovarajući, korespondira sa predstavom. Tu je sedmeročlani ansambl naših sjajnih glumaca, predstava je duhovita, predstava govori o današnjem Splitu, o turizmu u ambijentu Bauštele i mirisa ćevapa i dođite, pogledajte Gazdaricu. Hvala lijepa na ovom razgovoru. Hvala vam.